Edita, dobre vijesti iz Himalaja. Da, hrvatska zastava je na vrhu svijeta. U 6 ujutro po hrvatskom vremenu dvije djevojke, sestre Bostjančić, popele su se na 8850 metara visok Mount Everest, najvišu planinu svijeta, i tako ostvarile san koje sanjaju još od kraja ožujka kada su krenule na put. Antonio Vuksanović. Hrvatice Darija i Iris Bostjančić, prve žene koje su se ove godine popele na Mount Everest, ujedno i prve sestre u povijesti koje su istodobno stajale na vrhu svijeta. 12 sati trajao uspon od zadnjeg baznog logora do vrha. 2400 metara niže, gdje je bio ostatak ekspedicije, radio uređaj se nije gasio. Imali smo izravnu vezu istu sekundu kada su bile gore. Na vrhu su se zadržale 45 minuta, čak su skinule maske s stikom. Hrabar potez s obzirom na to da je temperatura na vrhu minus 50 Celzijevih stupnjeva. Međutim, tu nije kraj pothvata hrvatske ekspedicije. U logoru 3 na 7400 već čeka naša sljedeća ekipa od 3 djevojke, a vremenski uvjeti će odlučiti kako dalje. Nadamo se da će biti dobro vrijeme i da će one ponoviti ovo što su danas napravile Iris i Darija Bostjančić. Biće to zadnja skupina djevojaka koja planira osvojiti vrh. Za 5 dana počinje povratak.